Danas smo u školi imali infokopću u kojoj su nam doveli, znači, troje mladih ljudi koji djeluju na različitim područjima kulture, glazbe, poticanja mladih da sudjeluju u nekim društvenim aktivnostima. Meni se osobno svidjelo jer su kreativni, interaktivni, nešto obogatili su nam dan i doveli nešto novo, nasmijali su nas. Ne znam, jednostavno mi se ovakav način izlaganja, prezentacije i sudjelovanja. Svidjela mi se cijela prezentacija, ali najviše ovo filmu, jer inače sam, ne znam, filmski entuzijast i htio bi se baviti tim, i ovo mi je kao pomoglo nekako da znam čim se više bavija i ne znam, di da pošaljem svoje radove i tako. Da je interaktivno, da nije samo ono driblanje čitanog, napisanog na papiru. Meni se svidio način predavanja i sviđa mi se humoristični pristup i mislim da je ovakav način predavanja, da mislim da je s ovakvim načinom predavanja puno lakše pristupiti malim ljudima. Meni se, znači, posebno mi se svidjelo sve ovo sa kulturnim uzdizanjem i sa mogućnosti da i mi isto podijelimo svoje radove. I sad znamo gdje imamo mjesto gdje možemo doći i potražiti odgovore na neka sva pitanja. Sad možemo iskoristiti neka pitanja na infozoni vezano i za fakultete, što nas zanima, što možemo upisati, gdje možemo volontirati, jer volontiranje je danas vrlo bitno, jer može nam služiti za naći lako i poslije posao preko ljeta ili bilo što. Također imamo mnoge razne mogućnosti te poticaja ako ne osjećamo se sigurno i slično.